Ja, jasno. Da se još malo vratim u povijest. 2006. svjetsko prvenstvo Hrvatske brazila Pa je jedna sigurno od reprezentacije meni, meni najdražih utakmica. Mm, Prvenstveno znaš šta je, ja sam rekorder, ne znam, neko, neko je to, to našao. Mislim da je istina isto da sam 34, ne znam, ili 36 nastupa mi ulazak s klupe. Ja sam rekorder po ulazima s klupe u reprezentaciji, ali to ti opet nešto donese. Ja kad gledam sad sa strane, sa strane ovoga. Okay, tu su je bio neka, većinom se bio prva zamjena, ono uvijek je to bilo zadnjih veznih, ono bio tad Niko Kovač kapetan te godine pa se on ozlijedio protiv Brazila pa sam već ušao u 35. minuti tak tako nešto, ali ovoga, pa ću se vratit na tu ali ti ga gledaš sa strane, ti koji igrač ti si, kad si prvih 11, ti si onda još fokusirani na, nekad ne osjetiš, ne osjetiš neki ambijent, ja znam ono, ti si onda ko, ko robot, i sad tih, i svira himna, ti osjećaš to, ali jednostavno već razmišljaš o utakmici, šta mi radi, šta moram, šta moram. Ovo ono ovako kad si malo sa strane, no. ti si tu, ali opet ti ono ja vidim i di su moji, pa mahnem, pa ovo, pa znaš. Onda jednostavno ima sve svoje prednosti, mana. Ja sam rekao da uvijek nađeš u svoje ovoga u svemu prednost, tako da jednostavno više ja sjećam te emocije, cico čak kamera je bila pa je ono suzu pustio, da. pa je ono baš je bilo emotivno i ovo, ja sam, ja sam poslije pričao, ja ne mogu sjetiti s kim, da li čak sa Olom s nekim, i s njim bio ok evo himna ovo ono, onom himna on je bio toliko u utakmici da jednostavno ti ono si tamo na klupi ti sad razmišljaš čekaš da krene utakmica onda te taj, no, ta emocija ti ju poslije tek ono kad pogledaš video pa kad vidiš ono aha, ono onda te nekako sve se slegne tako da ima taj dio ovoga i draži kad si ovoga onako malo i sjene ali reprezentacija je posljednja pričamo ono, to stvarno ovoga, ne znam gdje i ta utakmica tamo puno naših himna brazilaca je bilo puno ali naših je bilo puno više i ovoga i lijep ambijent i jednostavno ono cijelo vrijeme to prvenstvo tu smo protiv Australije nažalost, nažalost ovoga kiksali nerešeno i, i onda nismo išli dosta nesreći na tom prvenstvu to onaj famozni tri žuta Šimunića da, da, da. da, bilo je svega tako da ovoga, ali eto, šteta isto i tada smo imali isto dobru, dobru reprezentaciju